Mramorkom umuknu svi i oči svrnu na njega, a sa ležaljke ozgo probesjedi otac Eneja. Neizrecivu bol o kraljice želiš da pričam, kako Danajci su moć i kraljevstvo trojansko bijedno satrli u prah i krš, i kakve sam vidio jade kojima i sam bijah svjedok, i Dionik znatan. Očiju suznih bi o tom pričao i Mirimidonac, pa i Dolopac neki ili Krutoga Uliksa ratnik. Rosna sviće već zora, i zvijezde izblijedjele zovu sanak na oči ljudske, ali kad toliko želiš naše saznati patnje i muke što prepati Troja, počeću, iako duh mi se iz samog sjećanja žaca. Slomljeni dugačkim ratom i nemoćni protiv sudbine, danajski vođe kad mnoga im zalud uminuše ljeta, s pomoću palade višnje golemog sagrade konja, nalik na brdinu neku abješe od jelova drva. Razglase laž da je ovo zavjet za povratak sretan, ali u utrobu konjsku probrane smjeste junake što no ih odrediš drijeb i silna šupljina se ona potajno napuni mnoštvom vojnika i oružja bojnog. S Trojanskog vidi se žala otok što Tenec se zove, nekada bogat i znatan u vrijeme prijama kralja, sada međutim tek zaton i rđav lađama zaklon. Onamo otplove oni i skriju se na pustome žalu. Mi pak mišlja smo da svi vjetri u Grčku ih nose i da se napokon Troja duge riješila tuge. Razjape gradska se vrata i slobodna godinam šetnja, tabor gledamo dorski i pustu obalu cijelu. Ovdje su Dolopci bili, a ondje bijesni Ahilej, ovdje su bile i mlađe, a ovdje su bile se bitke. U čudu gledaju neki golemu trupinu konjsku, pogubni Minervin dar, a Timet najprvi reče, da li zlonamjerno možda ili takva nam bješe sudbina, da nam konjusinu valja u grad, u tvrđu odvući. Kapis, međutim, i drugi što su umom trijezniji bili, rekoše da je to varka i sumnjiva danajska zamka, da je potopit treba ili sažgat plamenom žarkim ili probušit šupljinu i vidjet što u njoj se krije. Slušajući jedne i druge, narod neodlučan stoji, ne zna na koju bi stranu. No tada, sa visoke kule mnoštvu silnom na čelu Laokon dotrča bijesan, vičući već iz daljine: "Oj, jadnici! Jeste li ludi? Mislite valjda da dušman put Grčke na lađama plovi, da li išta Danajci bez primisli daruju neke? Tako zar Uliksa znate, ili su drvetu tome sakriti tajno Ahejci, ili je naprava ova zator zidova tih, ili osmatrač domova naših, ili je što drugo? Trojanci! Prezrite konja, bilo što bilo mene danajskih strah je darova!" Reče, i golemo koplje silnom zavitla snagom u bok nema ni toj, gdje se zglobovi spajaju obli, koplje se zabiji i strese, a zatim se smiri i stane. Uzdahne utroba konjska i muklim ozva se jekom. Da je tad htjela sudbina, da razumni bijesmo i mudri, satrli bismo Ahejce i ti bio trojanski grade, stajao još te i danas i dvori prijama kralja.